Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pratite emisiju Ključ zdravlja kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U nastavku emisije pogledajte. Novi spasonosni lijekovi za oboljele od raka pluća. Što raniji odlazak logopedu, najbolje rješenje za razvoj govora. Krpelji, prijenosnici zaraznih bolesti. Rak pluća više ne mora biti smrtonosna, već kronična bolest zahvaljujući novim terapijskim dosignućima i mogućnostima koja se primjenjuju i u liječenju hrvatskih bolesnika. Hrvatski bolesnici s dijagnozom raka pluća imaju mogućnost liječenja s 4 nova inovativna lijeka na teret obaveznog zdravstvenog osiguranja. U Hrvatskoj se godišnje otkrije oko 3000 novih bolesnika s rakom pluća, a zahvaljujući novim terapijskim dostignućima i mogućnostima, rak pluća više ne mora biti smrtonosna, već kronična bolest. Rak pluća je najčešći karcinom i nažalost najsmrtonosniji, tako da otprilike 20% svih smrti od karcinoma je od karcinoma pluća. Međutim, upravo zbog tog razloga današnji dan je svojevrsna svečanost borbe protiv karcinoma pluća, jer na listu lijekova Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje dolaze 4 lijeka. Ili još preciznije, dolaze 2 lijeka koja su nove generacije ciljanih terapija, dakle onih terapija koje se daju na temelju specifičnih mutacija. Treći lijek je po prvi puta na ovom području uvođenje inhibitora angiogeneze, dakle jedan sasvim drugi način, modalitet liječenja nego li su postojeći lijekovi i kemoterapija. I četvrta najveća novost je uvođenje imunoterapije. A imunoterapija u liječenju karcinoma predstavlja, po našem mišljenju, vjerojatno najveće otkriće posljednjih desetljeća i po prvi puta sa imunoterapijom očekujemo da ćemo u nekih metastatskih karcinoma doći ne samo do dugog života nego i do izlječenja. Zato je to ogromna novost. I ono što posebno želim istaknuti i što, na što svi zajedno bi trebali biti silno ponosni, to je po prvi puta u Hrvatskoj da novi lijekovi dolaze na listu lijekova istog trena kad se to događa u Zapadnoj Europi i Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, nema nikakvog kašnjenja i treba odati veliku zahvalnost Ministarstvu zdravstva i HZZO-u da je to učinio. Zdravstvena skrb oboljelih od raka pluća je vrlo kompleksna i zahtjeva multidisciplinarni pristup. Dakle, ovo je veliki uspjeh i ja u ime udruge svih onih pacijenata koji su okupljeni oko nas i koji su suočeni s karcinomom pluća i izražavam veliku radost i veselje što su 4 nova lijeka na listi. Prva velika promjena u liječenju raka pluća je otkriće pametnih, ciljanih lijekova, odnosno ciljane terapije. Zahvaljujući tim lijekovima, očekuje se da će bolesnici sa metastatskim karcinomom u budućnosti ne samo živjeti dulje, već u nekim slučajevima će doći i do izlječenja. Imunoterapija u liječenju karcinoma predstavlja, po našem mišljenju, vjerojatno najveće otkriće posljednjih desetljeća i po prvi puta sa imunoterapijom očekujemo da ćemo u nekih metastatskih karcinoma doći ne samo do dugog života, nego i do izlječenja. Zato je to ogromna novost. I ono što posebno želim istaknuti i što, na što svi zajedno bi trebali biti silno ponosni, to je po prvi puta u Hrvatskoj da novi lijekovi dolaze na listu lijekova istog trena kad se to događa u Zapadnoj Europi i Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, nema nikakvog kašnjenja i treba odati veliku zahvalnost Ministarstvu zdravstva i HZZO-u da je to učinio. Hrvatski bolesnici s dijagnozom raka pluća sada imaju mogućnost liječenja s 4 nova, inovativna lijeka na teret obaveznog zdravstvenog osiguranja. Do sada su ove terapije bolesnicima u Hrvatskoj bile dostupne isključivo kroz program donacija, što je značilo da je tek mali broj oboljelih od raka pluća dobio mogućnost liječenja inovativnim lijekovima. Na ovaj dan smo tu, kao što je gospodin akademik već naznačio, da pokažemo da Ministarstvo zdravstva i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje prepoznaje težnje naših liječnika da provode najmodernije dijagnostičko-terapijske mjere. U tom kontekstu važno je spomenuti da sa današnjim danom, nakon odluke Upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, su 4 nova, pametna, inovativna lijeka uvrštena na osnovnu listu lijekova Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, kao i na popis posebno skupih lijekova. Dijagnoza karcinoma raka pluća više ne mora biti smrtonosna presuda.
U kombinaciji sa svim dosadašnjim metodama liječenja očekuje se da će se prvi put većem postotku bolesnika karcinom pretvoriti u kroničnu bolest, zahvaljujući ciljanoj terapiji i imunoterapiji. Usporeni i zaostao razvoj govora te nedovoljno razvijen govor dijagnoze su koje se odnose na neadekvatan razvoj govora, a terminologija se mijenja ovisno o kronološkoj dobi djeteta. Što raniji odlazak logopedu, najbolje je rješenje. Nedavno je obilježen Europski dan logopedije i 25. godišnjica rada Hrvatskog logopedskog društva, koji su osim pozitivne i dobre strane logopedije podsjetili na neke nedostatke, a to je u prvom redu upravo nedostatak ove profesije. Kao jedan od zaključaka da je broj logopeda mali. Mali je iz jednostavnog razloga što su potrebe, dakle, i mlade djece i pravovremenog djelovanja važan čimbenik u rješavanju, definitivno u rješavanju tih problema. Dakle, nije svejedno da li će mlado dijete u proces terapije ući sa čekanjem od godinu dana, od dvije godine. U školi, ja bih kao prvo rekla, se radi vrijedno tamo gdje logopeda ima, ali veliki je broj škola koji logopeda nema. A logoped u školi ima zadatak pružiti potporu djetetu s komunikacijskim i jezično-govornim teškoćama za uredno svladavanje nastavnog plana i programa. Govorne poteškoće kod djece moguće je prepoznati još u najranijoj dobi. Stoga je važno pravovremeno reagirati i potražiti pomoć stručnjaka. Kada možemo prepoznati? Pa stručnjak može prepoznati da postoji odstupanje u komunikacijskom jezičnom razvoju već vrlo rano. Dakle, puno prije nego što se uopće pojavila prva riječ, a znamo da se prva riječ javlja negdje oko prve godine. Dakle, već u tom dojenačkom periodu postoje određeni pokazatelji odstupanja, ukoliko postoje, i logoped to sasvim sigurno može prepoznati i na vrijeme, dakle, kroz programe rane intervencije u logopediji intervenirati i pomoći roditelju da zajedno zapravo stvori okruženje koje će biti poticajno za razvoj komunikacije jezika i govora kod djeteta. Na pitanje koliko predškolske djece ima problem s govorom, Draženka Blaži odgovara. Pa postotak predškolske djece je negdje oko 25-30% koja imaju neki oblik odstupanja u jezično-govornom ili komunikacijskom razvoju. Naravno da taj postotak je varijabilan s obzirom na intenzitet poremećaja. Vrlo jakih poremećaja ima otprilike 12-15%. Govorne su poteškoće problem koji treba ozbiljno shvatiti te poduzeti niz aktivnosti kako bi se on uspješno riješio. Govorna, jezična, verbalna, dakle, komunikacija, ali socijalna komunikacija određuje zapravo kvalitetu života. Kao što sam i u govoru rekao, vrlo često i sudbinu i društva i pojedinaca. Društvo se razmija, potrebe i detekcija, dakle, govornih poteškoća, poteškoća u komunikaciji se, dakle, još suptilnije detektiraju, a samim tim se moraju uključiti u proces liječenja. Svaki oblik poremećaja koji na bilo koji način narušava komunikaciju i razumljivost govora ili razumijevanje govora od strane drugih je sasvim sigurno nešto na što treba intervenirati, jer svima je poznato da zapravo komunikacija, jezična komunikacija, u nju spada i pismena djelatnost, dakle čitanje i pisanje. I svaki oblik odstupanja u komunikaciji, jeziku i govoru će sasvim sigurno dovesti i do teškoća u vještinama čitanja, pisanja. To na kraju rezultira teškoćama učenja i svi zatim imamo probleme. Važno je potaknuti pozitivne promjene u smjeru razvoja i napretka logopedije, kako u Zagrebu, tako i u cijeloj Hrvatskoj. Krpelji su poznati kao prijenosnici zaraznih bolesti koje su opasne ako se na vrijeme ne počnu liječiti. Kako bi se stanovništvo upoznalo s načinima zaštite od njih, u Zaboku je održano predavanje na kojem se moglo saznati sve o tim malenim kukcima. Malo da nam zapravo pojasnite što su zapravo krpelji, kako prenosite zarazne bolesti.
Kripeli su jedni jako mali insekti koji su nama interesantni i ljudima, a i životinjama, jer prenose neke čak i ozbiljne zarazne bolesti. Za ljude su, mogu reći, česti prenosioci dvije bolesti koje su ozbiljne i česte u Zagorju. To su krpeljni meningoencefalitis i drugo je Lyme borelioza. Krpeljni meningoencefalitis je ozbiljna bolest zato što može dovesti do trajnih komplikacija u smislu paralize, uzetosti, glavobolja, a može čak doduše rijetko dovesti i do smrtnih ishoda. Lyme borelioza je bolest koju uzrokuje jedna bakterija. To je bolest koja je česta. Što znači česta? Znači da mi godišnje imamo prijavljeno u Krapinsko-zagorskoj županiji otprilike od 40 do 100 oboljelih. Manifestira se sa jednim prstenom koji se širi oko mjesta uboda krpelja. Ako se ne prepozna i ako se ne liječi antibioticima, može u kasnijoj fazi bolesti dovesti do neuroloških smetnji, do problema sa zglobovima i do srčanih smetnji. Na koji način se boriti protiv krpelja, protiv tih bolesti? Da postoji neka obrana? Postoji znači, više načina. Dakle, sezona krpelja je počinje sad, evo, nakon ovog snijega kad prođe. Prvim danima proljeća, kad temperatura poraste, znači iznad 15 stupnjeva, onda oni krenu. Inače su oni po zimi prisutni, ljudi pitaju se gdje su. Oni su pod lišćem. Oni se pokrivaju sa lišćem i tu zapravo održavaju temperaturu. Kad se snijeg otopi i kad krene vegetacija i priroda, onda se pojave i oni. Može se zaštititi, ljudi se mogu zaštititi tako da paze recimo kako se oblače kad idu u prirodu. Najugroženiji su zapravo oni ljudi koji su često u prirodi. To su izletnici, planinari, lovci, šumari i slično, ovi koji kampiraju ljudi. Dakle, trebaju se obući na adekvatan način. Šta to znači? Znači da imaju hlače sa dugim nogavicama koje stavljaju u čarape, da imaju majice sa dugim rukavima i po mogućnosti svjetle boje. Zašto svjetle boje? Zato što se onda krpelji puno lakše uoče. Isto tako postoje nekakve kemijska sredstva, takozvani repelenti, koji odbijaju krpelje. Oni recimo jedanput kad se nahrane sa tom krvlju, oni otpadaju. Da li oni su, zapravo na koji način oni postanu zarazni? Oni postanu zarazni ako, kad recimo naiđu na životinju, a i na čovjeka, koji u svom organizmu, u svojoj krvi ima uzročnike zaraznih bolesti. Bilo da se to radi o virusima koji uzrokuju krpeljni meningitis ili o bakterijama koji uzrokuju onu bolest koju smo rekli Lyme boreliozu. Kod životinja, kod pasa, to je piroplazmoza, najozbiljnija bolest. Oni se, znači, kad usišu takvu krv, oni se tako zaraze. Taj uzročnik, onda se u njima polako razmnožava u njihovom probavnom sustavu i onda kad oni upiknu iduću žrtvu preko sline, u stvari, prenašaju dalje uzročnike tih bolesti. Novinarki i predsjednici udruge Nismo same, Ivani Kalođeri, dodijeljena je nagrada Vesne Andrijević-Matovac, koja se dodjeljuje osobi koja je tijekom protekle godine svojim osobnim djelovanjem značajno pridonijela afirmaciji borbe protiv raka. Nagrade vam dodjeljuje se osobi koja svojim radom doprinijela podizanju kvalitete života žena oboljelih od raka dojke u svojoj zajednici, te afirmaciji borbe protiv raka. Dobitnica nagrade za 2017. godinu je novinarka Ivana Kalođera, predsjednica udruge Nismo same. Znači mi jako puno to što sam dobila ovu nagradu. Ja to gledam kao neku krunu mog dugogodišnjeg rada. Više od 30 godina bavila sam se novinarstvom, trudila sam se svojim perom izboriti za bolju, drugačiju, ljepšu državu. Nakon toga sam pokušala s one strane, radila sam u ministarstvu, bila sam glavna savjetnica dvojice ministara i nakon toga sam odlučila, kad sam oboljela, svoje znanje i iskustvo prenijeti i pomoći oboljelim ženama, osnažiti ih na neki način. Tako sam došla na ideju da pokrenem portal Nismo same, posebnu stranicu za oboljele žene i članove njihovih obitelji. Udruga Sve za nju bavi se pružanjem psihološke pomoći ženama oboljelim od karcinoma dojke. A vam nagrada se dodjeljuje u spomen na jednu od osnivačica i prvu predsjednicu udruge, Vesnu Andrijević-Matovac.
Ove godine je 7. dodjela nagrada udruge Sve za nju, znači Vesna Andrijević-Matovac, i ove godine smo nagradu dodijelili gospođi Ivani Kalođeri, koja ima inače svoju udrugu Nismo same i koja je za prošlu godinu, znači za 2017. napravila jako puno za žene oboljele od karcinoma dojke. Udruga je isto tako puno napravila kao što je svih ovih godina do sada i jako nam je drago naglasiti da evo danas ovdje na ovoj svečanosti da ćemo za par mjeseci proslaviti 10 godina rada udruge. Znači, udruga se prvenstveno bavi psihološkom pomoći ženama oboljelima od karcinoma dojke, ali s obzirom da se je vidjelo da je i druge žene koje boluju od drugih karcinoma, znači nemaju psihološku pomoć, također smo otvorili mogućnost da se one isto javljaju i dođu u centar da im se pruži psihološka pomoć. Pokrovitelj vam nagrada je Gradska skupština Grada Zagreba. Želim čestitati dobitnici ovogodišnje nagrade. Želim zahvaliti svim ženama u udruzi za ono što rade, što nesebično sebe daju drugima, pomažu drugima i to kad im je to najpotrebitije. Glavna poruka je da nisu same. Uvijek ćemo im biti u pomoći za ovu humanitarnu stvar koju oni rade, a to je nema ništa plemenitije u životu nego kad sebe daješ maksimalno nekome drugome, kad mu je to najpotrebitije. Iako bolesne, žene nisu bespomoćne. Udruga Nismo same pokrenula i projekt Nisi sama, ideš s nama, kojemu je cilj pokrivanje troškova odlaska na terapiju žena oboljelih od malignih bolesti. Humanitarnu akciju podupire i Grad Zagreb. Javnost, grad, gradonačelnik na organizacijskoj razini, cijeli sustav moraju prepoznati pomoć u liječenju, ali individualac, osoba, a to prigoda danas je, kao što je bila cijenjena gospođa, pokazuje kako jedna osoba može pokrenuti sustav, kako svima nama može pokazati da zapravo kad je zabluda, kada ste slabi, da niste hrabri. Zapravo kada ste slabi, najhrabriji ste i tad vam je potrebna pomoć cijelog sustava. Temeljni ciljevi udruge Sve za nju su pružanje informacijske, psihološke i logističke pomoći ženama oboljelima od bilo koje vrste raka, kao i njihovim obiteljima kroz projekt Centra za psihološku pomoć, te promocija prevencije bolesti i razvoj zdravog stila života, educiranje i izdavaštvo u funkciji edukacije i prevencije. Što znači zdravo se hraniti? Koje namirnice bi trebali konzumirati i želimo li ostati u formi? Je li danas industrija zdravlja vođena imperativnom profita ili brigom o ljudskom zdravlju? Te o čemu bismo posebno trebali voditi brigu kada krećemo na dijetu? Samo su neka od pitanja na koja smo odgovore saznali u intervju u tjedna. Dijetoterapija ili terapija svaka, koliko je ona u ovisnosti o medicinskim problemima pojedine osobe koja se odlučuje krenuti na neku dijetu? Pa od velike važnosti, znači kada se kreira novi jelovnik, odnosno dijeta za takvu osobu, vrlo bitno znati medicinski status te osobe kako bi se i adekvatne namirnice mogle i toj osobi preporučiti. Koje su posljedice do kojih može doći ukoliko se ne pazi na medicinsko stanje te osobe? Pa velike su posljedice. Sad ne znam točno šta ćemo specificirati od kojih stanja, ali apsolutno prehrana kao i tjelesna aktivnost ima vrlo veliku funkciju. Prehranu uzimamo zdravo za gotovo, no ona je naravno važan čimbenik u nekakvom našem cjelokupnom zdravom životu. Zdrava prehrana, je li to skup i zahtjevan proces ili mi možemo i sa nekakvim prosječnim sredstvima zdravo se hraniti? Pa mislim da apsolutno se možemo zdravo hraniti sa prosječnim sredstvima. Evo, ono što je bitno je da trebamo kuhati. Kako su naši stari prije uvijek kuhali, pripremali obroke, danas recimo na tržištu nalazi jako puno gotove i polugotove hrane, koja je i dosta skupa, a i sadrži jako puno i konzervansa i boja i svega što nam nikako nije pogodno za unos i nema nikakvih nutritivnih vrijednosti. Rekli ste da bi trebali kuhati, no Japanci se primjerice ne bi složili s vama. Za ne? Dobro, njihova je sirova ovoga riba je dosta popularna, ali kažem, mislim da je sam način života koji je dosta ubrzan. Nemamo toliko vremena da se spremaju sad neki veći obroci, da se kuha tri puta dnevno, ali ipak ili dan prije recimo skuhati ili sutra dan nešto ponijeti na posao ili pripremiti djeci za školu, mislim da se može organizirati.
Hrana iz nekakvih brzih restorana znamo da nije na dobrom glasu, no na kakvom je glasu hrana u ovim trgovačkim lancima? To je u posljednje vrijeme isto jako popularno. Pa ja se tu jedino bojim unosa soli, koji je, jer sol je najjeftiniji konzervans i produljuje samu trajnost hrane, tako da osobno smatram da je ta hrana dosta zasoljena. Isto tako i ako se priprema na masnoćama, znači što se treba više izbjegavati. Eto, mislim da nije baš preporuka, ipak onog što mi pripremimo kući, znamo šta smo i koju količinu smo čega stavili. Industrija zdravlja, radi li se tu o ljudskoj potrebi ili biznisu vođenim profitom? Ja osobno smatram da se recimo industrija unazad nekih kojih 10 do 15 godina strahovito razvila i baš u smislu ovih polugotovih i gotovih proizvoda. Opet se vraćam na onaj dio, znači trebali bi što više kuhati i pripremati hranu pod našim uvjetima, ali kažem, eto danas sam način života kakav je, sam stil tog života da i više i provodimo vremena kao slobodnog i pred televizorom i manje smo vani, nekako zahtjeva i taj način prehrane, što eto bi se apsolutno trebao promijeniti jer će nam utjecati u samom kraju na naše zdravlje. U kojoj mjeri je zdrava prehrana povezana sa vježbanjem? U velikoj mjeri. Znači, prehrana i tjelesna aktivnost su ko brat i sestra, dakle, idu jedni s drugom i mislim da nemamo pravilnih dobrih rezultata ako uz pravilnu prehranu ne ide adekvatna tjelesna aktivnost. Rekli ste da bi trebali kuhati, koje namirnice bi trebali koristiti u najvećoj mjeri? Pa, povrće, apsolutno, voće je bolje sirovo, su bolje iskoristivost vitamina, apsolutno sve. Znači, žitarice i meso, dakle, voće, povrće, mlijeko i mliječne proizvode. Znači, sve trebamo konzumirati, trebamo se hraniti raznoliko i sezonski, apsolutno. I to nam je nekako recept za zdrav život. Rekli ste voće bi trebalo biti sirovo, a šećeri u voću? Šećeri u voću to su prirodni, to su voćni šećeri, fruktoza koja nam treba kao ugljikohidrat kako bi nam dala odgovarajuću energiju, tako da mislim da se kuhanjem tu dosta toga i gubi i onda je bolje to nekakvom sirovom obliku. Kada se odlučujemo za neku dijetu, najčešće odlučujemo izbaciti ugljikohidrate, no je li to uvijek dobro? Najnovije istraživanja pokazuju zapravo da baš i nije tako. Pa ja bih se složila s vama. Mislim da u većini dijeta uglavnom se prvo onako napadaju ugljikohidrati, ali uistinu nije potrebno jer ugljikohidrati su nam glavni izvor energije. Međutim, samo trebamo pravilno odabrati ugljikohidrate, znači recimo ne bijeli kruh ili polubijeli, već onaj kruh sa cjelovitim žitaricama. Znači više proizvode koji imaju niži glikemijski indeks, jer takozvani ti bijeli šećeri nas brzo opskrbe energijom, ali isto tako i brzo nas ta energija pusti i onda osjećamo opet veliku glad. Spomenuli ste glikemijski indeks, to su neki stručni izrazi. Kada krećemo na dijetu, je li potrebno obratiti se baš stručnjaku, nutricionistkinji kao što ste vi, ili mi to možemo sve sami istraživati na internetu pa onda si složiti nekakvu vlastitu dijetu? Pa ja apsolutno preporučam stručnjaka da se obratite nutricionisti, ipak su internet svašta zna pisati, ipak je bolje da porazgovarate sa stručnjakom koji će vam dati adekvatne informacije. Evo i na kraju zdrava prehrana, kada bi trebali početi s njom, zapravo važno je da krenemo od malih nogu. Prvog trenutka kada djetetu date krutu namirnicu, onu prvu kašicu, tu već treba krenuti sa primjenom zdrave prehrane. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Hvala što ste bili s nama. Pratite nas idući tjedan i čuvajte svoje zdravlje.